что su nezadovoljni, što su prazni. Jer je netko drugi zauzeo mjesto Božje. Zato danas obilježavajući godišnjicu smrti sudje Božje Petra Markovića. I ovaj zavjet od dana u ovoj crkvi gdje njegov zemlji staci počinili. Nadahnuli se. Da i mi znamo tako živjeti, da Bog bude uvijek na prvom mjestu. Amen. Djelatnike našeg katoličko-školskog centra Petar Barbarić u Travniku, kao i za pomoćno osoblje škole i Sjemeništa, nagradi svojom milošću da svaki njihov plemeniti, da svaki njihov plemeniti rad urodi plodom. Molimo te. Gospodine Bože, Ti si nam objavio da je ljubav savršenstvo zakona i proroka. Daj da budemo vredni u djelima ljubavi i zaslužimo toj vječnoj nagradi po Kristu Gospodinu našem. Amen. Ja se radujem da sam mogao danas doći na 124. godišnjicu smrti sluge Božjeg Petra Barbarića i to ovdje gdje on na neki način doživio svoje zrenje u svetosti i je život ostavio, pošao na onaj svijet, ali njegovu zemlju ostaci počivaju u crkvi i evo danas smo ponovo molili da Gospodin što prije ga uzviši na čast oltara, a ujedno na zapravo svi osjete potrebu ići nadahnuti njegovim životom, kako je on ostavio najbrži put svetosti, vršenje savjesno svoje dužnosti. Zapravo danas je to jako važno, jer je izostala riječ odgovornost u svakdanjem životu, a upravo to vršenje svoje dužnosti, to znači biti čovjek odgovoran u životu osobnom i u društvenom životu.